Dobro večer, drage Hrvatice i Hrvati, lijepi pozdrav iz studija G6. Odmah idemo na temu jer nemamo puno vremena. Tema je odnosi u države Hrvatske sa diplomatsko-konzularnim predstavnicima, sada za primjer zum Beispiel između Irana i između Izraela. Dakle, svi ste svjedoci velikog rata, velikih transkontinentalnih sukoba između Izraela, Sjedinjenih Američkih Država i ove mirnoće susjeda ovih arapskih zemalja, 8 zemalja, da ih sad redom ne nabrajam, i Irana koji je definitivno izgubio kompas nad svime i šalje rakete na sve ostale zemlje susjede ili za koje oni smatraju da su im nešto krivi ili da će im nešto biti krivi ili da su oni sponzori ovog napada na Iran i da oni imaju tamo američke baze ili jednostavno bez kontrole ispaljuju te rakete koje pogađaju bez veze. Dakle, nijedan nisam vidio vitalan cilj, nijedan nisam vidio bitan cilj, vidio sam samo uznemiravanje, rušenje civilnih zgrada, neki pokušaj, navodno pokušaj nekog radara koji je oštećen ili u cijelosti srušen gdje su i poginuli onih 6 američkih vojnika, no uglavnom to je sad tema za neku drugu emisiju, a u ovoj emisiji Studio G6 se jednostavno osvrće na politički narativ, odnosno političko značenje istupa izraelskog diplomatskog konzularnog predstavnika, a naspram iranskog diplomatskog konzularnog predstavništva, koji je isti izjavio da se u iranskom veleposlanstvu nalaze spavači, odnosno teroristi, jednostavnim rječnikom da se tamo nalaze ili budući teroristi ili teroristi koji su obučeni za terorizam pa tamo drijemaju ili spavaju, čekaju naredbu ajatolaha da krenu u rušenje ili bilo kakve terorističke akte po državi Hrvatskoj. Na to se odjedanput burno reagira. Iako vam sada tumačim, to je moje mišljenje, ja kao obični radnik, seljak, dakle sirotinja, koji se ne razumije u visoku politiku, ja osobno smatram da je danas u ovoj geopolitičkoj mučnini, u biti u ovom teškom ratu, sukobu, koji možemo čak nazvati i vjerskim sukobom, ali to ćemo za jednu drugu priliku ostaviti. Mi jednostavno smo svjedoci, svi smo mi svjedoci teškim tim odnosima gdje je najbolje biti uz Izrael i Sjedinjene Američke Države, ma koliko to vama gorko zvučalo. Naime, svi ti tektonski pomaci i jednostavno geopolitičko sastavanje Sjedinjenih Američkih Država na ovom kontinentu. Dakle, ovo nije rat na Iran zbog Izraela, zbog ne znam čega, nego je ovo čisto geopolitičko, strateško smješanje i pozicioniranje Amerike na sve važne putove, protoke, gospodarstva, ekonomije, da počnemo od nafte, plina i tako dalje. Ali toga ste vi svi svjesni. Dakle, to nije ova tema. Tema je, koja je moja tema? Jedan škandal. Dakle, vama će ovo zvučiti smiješno, a meni još više smiješnije kao radniku, seljaku, kao nama malim ljudima koji svakodnevno radimo od 8 do 12 sati da zaradimo svoj euro, dok neki ljudi spavaju, političari posebno. Ja sam prije svega, ovaj studio G6 vam je prije svega političkih elita, svih tih medijskih elita koji vas krivo informiraju, koji vam dostavljaju lažne podatke, koji vam dižu tenzije, dižu konfuzije, pokušavaju izvršiti destabilizaciju, ne bi li na tome ušičarili neki bot, poje, neki like, neki komentar i tako dalje i tome slično. Dakle, to nije naš cilj, to nije cilj studija G6, cilj studija G6 je čista istina. Dakle, poštovani, drage moje Hrvatice i Hrvati, nakon izjave diplomatskog konzularnog predstavništva Izraela da su Iranci takvi kakvi jesu ili nisu, što je na neki način i greška u toj izjavi, jer je isti trebao obavijestiti Ministarstvo vanjskih poslova Republike Hrvatske, ne nikakve tajne službe, jer tajne službe ne kontaktiraju sa diplomatskim tijelima drugih država, osim ako nije špijunaža u pitanju. Dakle, to isto naši validni analitičari, ovi koji se pojavljuju
po tim mainstream medijima isto laprda i gluposti da čovjeka glava zaboli, ali u svakom slučaju taj diplomatski predstavnik trebao u tišini izvijestiti Ministarstvo vanjskih poslova, a koji bi dalje obavijestili u slučaju potrebe ili slučaju opravdane, osnovane sumnje da takvih elemenata ima u iranskoj ambasadi. No, međutim, događa se nešto nepredvidljivo. Predsjednik Milanović iznenada, ili plötzlich, dakle na njemačkom jeziku plötzlich, to sam naučio na Rudarskom fakultetu, dakle on iznenada poziva veleposlanika Izraela i odlazi na Pantovčak. Dakle, kao nešto ćemo tamo reći. Ali vi sve te prijepore znate, dakle to meni nije toliko niti važno, jer ne mogu ulaziti u dubinu, ali što je srž? Dakle, ja vam još uvijek kažem, bez obzira što mi možemo izraziti i osudu zbog izraelskog ponašanja, od njihovih masovnih rješavanja Palestinaca, borbe sa Hamasom, borbe sa Hezbolahom, borbe sa Iranom, a u ovom slučaju, ja vam kažem, 500 puta je bolje biti uz Izrael i SAD, Sjedinjene Američke Države, nego uz Iran. Iran je jedna teokratska vlast, Iran je jedna vlast u kojoj niko od vas ne bi želio živjeti. Vi to sve nekako podržavate, koliko vidim, to su klikovi, to su hvalospjevi, to je nešto, odite živite u Iran. Pa ako vam nije problem, odite živite u Iran, da vidite kako je to kad je vjera baš na vlasti, a to je ova iranska sa mulama, sa ajatolasima, sa tim ostalim svećenstvom ili kako se već zovu. Dakle, Milanović bez razgovora, iako on i ne postoji, dakle nemoguće da Milanović koji je proruski lik razgovara sa Plenkovićem koji je europski zapadni lik, nema šanse da oni o bilo čemu komuniciraju. No, Milanović poziva izraelskog veleposlanika na Pantovčak i nakon one hajke, paljbe, Milanović pozvao veleposlanika Izraela, veleposlanik Izraela ide na Pantovčak, susret na Pantovčaku, ja sam mislio najmanju ruku da će ga streljati. Nakon takve pompe, ja sam mislio da će nasloniti izraelskog veleposlanika na zid na Pantovčaku i streljat će ga. Krajnje da isprobaju iranske metode i da ga objese tamo. Dakle, ni to sam čak pomislio. U najmanju ruku sam mislio da će ga svezati za radijator u kotlovnici, da će mu izbiti bubrega, da će ga tući citavu noć ko vola. Mi sad to ne znamo. Dakle, možemo pretpostaviti, jer ne znamo niti jedne činjenice. Dakle, nakon sve te hajke, mainstream hajke, danas 4 dana nakon susreta na Pantovčaku sa izraelskim veleposlanikom, što je njemu Milanović rekao? Da li su jeli fileke? Da li su jeli svinjske nogice u saftu? U čemu je bilo problem? U čemu je bilo ruženje? Što je Putin dojavio? Što je Putin rekao da treba napraviti? Dakle, potpuna destabilizacija Hrvatske. Vi možete imati svoj narativ i svoje mišljenje, recimo o predsjedniku Zoranu Milanoviću, koji je dobio toliko glasova, koji je dobio tih 40 nešto posto koliko je ljudi izašlo i svaka njemu čast, ali moje osobno mišljenje, dakle, studija G6, on je nula čovjek. Dakle, on je nula čovjeka u situaciji kada država traži stabilnost, u situaciji kada svijet gori, nama 1200 km sa lijeve strane, nam gori Rusija i Ukrajina, dakle, gori nam nedostatak dizela, bune se Mađarska, Slovačka, Srbija, ujedinjeno rade protiv Hrvatske. Dakle, sa desne strane 3000 km udaljeno, ali potpuno nebedu padaju projektili velikog dometa, kratkog dometa, padaju granate svih vrsta, uništavaju se zemlje, gradovi, uništavaju se postrojenja za naftu, energetska postrojenja. Mi raspravljamo o Zoranu Milanoviću i izraelskom veleposlaniku koji je na Pantovčaku. Dakle, potpuno besciljno, potpuno bezdejno, totalno bez veze. Dakle, veća glupost politička ne postoji. To je mogao Milanović odraditi i u tišini. Dakle, u diplomaciji se radi u tišini, ne radi se na sva zvona, nego po lijeku, dakle, po političkom odgovoru, tad se obavijesti javnost. Dakle, ovo je cirkus, ovo je smiješno, ovo je smeće, ovo je reklamiranje Hrvatske kao podvojene, kao smeće koje ne vlada sobom u trenutku kada se čitava zemlja trese. Vi ste danas vidjeli svađu, maltene tučnjavu na slovenskim benzinskim postajama za litru dizela koji su natočili Austrijanci. Dakle, u takvom situaciji
dok ova vlada, a i lopovska, HDZ-ovska, dok oni pokušavaju stabilizirati ovu zemlju zbog vanjskih utjecaja, ovo se ništa ne događa u Hrvatskoj, dakle zbog vanjskih utjecaja na naše krhko i malo gospodarstvo, ili je nas malo, nas je 1.800.000 zaposlenih, dok se on bori na bilo koje načine da stabilizira, s druge strane se pojavlja gospodin Milanović koji sve to destabilizira. Za čije interese vi probajte pogoditi sami. Toliko iz studija G6, možda smo rekli koju i previše, ali shvatite, osim cirkusa, Zoran Milanović u ovoj odnose političke ne donosi apsolutno ništa dobro. Ugodnu noć vam želim i lijepi pozdrav iz studija G6.